Dobrodošli u Feed the Beast sa Masterom. Ok, danas ću vam pojašnjavati što se radi sa pčelama. Pčele su dio forestry moda i ukratko sve ovo u ovoj prostoriji se odnosi na pčele. Prva stvar što će vam trebati je skup. Morate napraviti od stikova i vula. Dobijete sad, ja već imam par gotovih, tako da, ukratko u svijetu ćete naći razne ovake hajvove, to su kao košnice pčela u prirodi. Ima na primjer forest, ova je zapravo desert, nju ćete naći u pustinji, ovo su meadows, to su kao na livadi, imate princezu i kraljicu, imate ovu modest drone, onda imamo tropical, to je jungle, nađete u jungle biomu, imamo marshy, to je močvarna, swamp, imamo isto i forest, i to je ukratko, ima još par vrsta, imamo i nether i ostale stvari, ali to trenutno nije važno. Ukratko, to su pčele, sljedeća stvar što će vam trebati je apiary. Ok, ovo trenutno meni smeta. Njih dobijete od bee villagera, oni su žuti villageri, sad ću vam pokazati. Ukratko, oni vam kad imaju, ok, gdje su mi svi villageri, ok, ne ti, e ok, žuti villageri. Imaju proven frame-ove i to, ali to frame-ove ćemo kasnije, želim naći jednog koji ima... Hello. A ukratko nudit ću vam za oak wood, to znate šta je, najobičnije drvo. Najčešće koje koristite. A za par za par apiarija. To su ove stvari i ukratko stavite svoju pčelu i njegovu radilicu, to je princezu i radilicu, drone, i dobijete Meadows Queen koja kasnije kad i ovaj životni rok istekne, dobijete jednu kraljicu, jedan drone ili dva, zavisi koliko ima plodnosti. I ukratko dobivate med i ostale razne stvari. Onda evo tu ću napraviti na primjer Tropical Princess i Tropical Drone. E sad zanimljiva stvar je što... Ok, hoćeš li? Ok, trenutno vjerojatno neće. Neke pčele imaju razne, na primjer, efekte. Vjerojatno moram izaći pa ući. Čudi mi se, inače ove Tropical Queen vam daju poison efekt. I na primjer Nether, zapravo Embittered su Nether pčele, one vam daju damage. I pokazat ću vam kasnije kako se nositi sa time. Ukratko, kako dobijete razne vrste, na primjer, i želite uzgojiti neku drugu vrstu. Na primjer, evo ja ću sad staviti forest i ajmo meadows drone. I stavit ću jedan frame. Oblivion frame. Ukratko to jako skraćuje rok
života. Taj frame jedino možete naći u raznim chestovima. Ok. Napokon poison od Tropical Queena radi. Svaki put kad im priđem, dobit ću poison. E sad, kako djelovati protiv toga? Najpametnije vam je napraviti Apiarist suit. Ok, sad stavim natrag svoj armor i obučem Apiarist suit. Sad nam naravno mora proći poison efekt. I evo, ukratko, zapravo nije još. Vrlo vjerovatno ćemo dobiti Common Bee. I sad, kako raspoznati koja je koja pčela? E pa, zato imamo Bealizer. Ovo je recept za njega. Ukratko, tin, redstone, diamond. I to jednostavno sve postavite u Carpenter i dodate vodu i naravno treba vam stroj. Ja imam naravno ovaj Redstone Energy Cell i stavio sam Aqueous Accumulator da mi puni moj Carpenter. I praktički stavite sve ove iteme u Carpenter, uključite i dobijete Bealizer. E sad, da vam Bealizer radi, treba vam Honey Drop. I Honey Drop se dobiva od Honeycomba. I sad sljedeća stvar što vam treba je centrifuga. Kad stavim na primjer Honeycomb, ona iscentrifugira med iz ovoga, iz Honeycomba. Ujedno ćete dobiti i Beeswax. Beeswax vam može služiti kao transport raznih itema. Možete praktički na istu foru kao bucket, samo što je jednokratno. Uzmete item i izbacite ga i nestane vam Vex Capsule. Ali jednostavan, fora je jednostavno. Možete imati na primjer 64 bakita topljenog redstone-a ili nemam pojma golda ili čega god želite. To je cool stvar. Ok, sljedeća stvar, centrifuga za pretvaranje. Centrifuge, ukratko sturdy casing, copper i sturdy casing se radi od bronze. Ali poprilično jednostavno, naravno da to zahtijeva energiju. Samo malo. Ok, mogu ovako. Come on. Dolje. Imam par Magmatic engine-a koji mi napajaju centrifuge koje su tu gore. I sad od raznih pčela ćete dobiti razne kombove. Ima parch komb, ima raznih. I ukratko možete razne stvari stvarati kao rubber, kao rainy more, kao emerald ore i ostale. Imamo mosikom, ok. Ovo sam dobio od Emerald komba. Ukratko je Emerald fragment. I posažete ovako 6 i dobijete pozamašan broj Emeralda, ali ja sam već imao od prije na zalisi. Tako da, ok. I sad kad napokon dobijete med, stavite ga gore i na primjer imate sad na primjer ovaj forest i meadows, ćemo staviti da dalje idu. I sad ovako, imamo forest drone i ne znamo šta je i ubacimo na tu, ono ga spusti ovdje i sad imamo aktivno je, sad to je forest drone, to je definitivno forest, ali još ima uz to Meadows, zato što smo i križali.
I život im je kratak, brzina je jako spora skupljanja ovih komova, imamo pollination, to vam znači koliko će brzo širiti cvijeće. Naravno, morate imati cvijeće ili šta god, na primjer, ako vam je water, princess and drone, naravno da morate imati vodu i lilipad, kao na primjer ovdje. To je setup za, na primjer, vodene pčele. Za, na primjer, meadows i forest vam je livada i cvijeće. Za ovaj modest princess vam je, naravno, pustinja i morate imati blizu kaktuse. Inače neće ništa, neće raditi pčele. Svaka zahtjeva posebne uvjete, tako da možete jednostavno saznati, evo, fertility, znači koliko će pčela, to jest dronova, radilica biti dostupno. Aktivno je da će napraviti samo dve pčele, a neaktivno je tri. Ono trenutno daje dva, ali ima potencijal da se razvije da daje tri pčele. Po ciklusu ima area koji oko kojeg ono djeluje 6 blokova puta 6 puta 9. Tako da to nije gadno. I sad na primjer kako automatizirati ovaj setup, da ne morate non stop dolaziti pa stavljati pčele gore dolje. I naravno neke pčele ne žele raditi po noći. Pčele koje rade po noći su Rocky Drones. Rocky Drones. Ukratko, one se nalaze u ovakvim rock hive i u caveovima su. One mogu raditi po noći i to je dosta fora. E sad, kako na primjer podesiti da vam jedan apiary radi sam. Evo sad, na primjer. Morate staviti wooden transport pipe, autarchic gate, ako nemate može redstone engine, stone i apiarist pipe. Ok, ovo izgleda malo komplicirano, ali zapravo nije. Ok, onda sljedeća stvar vam je apiarist pipe, da vam pokažem kako se to radi. Napravite diamond transport pipe, to nije teško. I okružite ga, zapravo stavite lijevo i desno propolis. Propolis se isto dobiva od onih kombova, tako da to neće biti teško. Od kojeg se dobije? Ne, carpenter. Od stringy comb, to dobit ćete križanjem, nije to ništa teško. E sad, kako podesiti? Stavite naravno ovaj wooden, stone i apiarist pipe i sad imaju ove razne boje, jel da, ko na diamond chestu. I ja sam stavio da ovako imamo anything da ide u plavu stranu, itemi, any beast, drones, princesses, queen, purebred, nocturnal, ima razne podjele, ali to uopće nije važno. Važno vam je da boju koja vam dodiruje apiary, da stavite u nju any bees. To znači da će biti svaka kraljica i drone će ući unutra, razmnožiti se i živiti. A ovaj, na primjer, ako želite staviti gore chest, tu bi bio sad chest. Ali ja sam ovo automatizirao za veliko postrojenje, kao što vidite. Situacija bi bila drugačija, dobro, nije važno. Tu stavite chest i itemi vam idu u chest, zato što je ovo anything. To znači sve ostalo šta nestane tu, točnije pčele koje nestanu tu i komovi, idu tu gore.
praktički vjerujem da će sad doći kraj. Ovako stavit ćemo frame, Oblivion frame. Stavit ću da što prije umru i izbacit ću ove druge radilice zato što nam jednostavno ne trebaju. Ok. I evo, pčele idu. Višak odlazi gore. A princeza ulazi unutra i razmnožava se dalje. Da je bilo komova, isto bi otišli gore. Da sam tu sad stavio čest, završili bi u čest. Ali sam stavio cijevi, tako da drugačija priča. Sljedeća stvar. Ovako. Ovo sam vam sve pokazao i sad. Ovo je gene pool. On pretvara sve pčele u genetski materijal. To je ova stvar. Genetski materijal se može prenositi kantama i on će vam ukratko trebati. I sad, na primjer, imate Rocky Drone, samo malo. Rocky Drone. I ona može raditi po noći. I, ups, nisam pokazao kako se ovo krafta. Par tankova, redstone gold, genetic machine, ide ovaj recept, onda apiarist machine, ukratko procedura je. I treba će vam par ovih genetic mašinova. To je recept. Ok, to nam ne treba. Sad ovaj izolator. Izolator vam služi za rastavljanje pčela u dijelove, ajmo reći. Ok. Stavite, evo Rocky Drone. Stavit ću ih par. I sad, na primjer, želimo da dobijemo skill, ajmo reći da je noćna pčela. Rocky Drone može raditi po mraku. I želimo, na primjer, sad staviti naš Forest Queen da može raditi po noći. Zato što Forest Queen trenutno nema taj talent ili skill, tako da ćemo dobiti, evo, dobili smo efekt cancellation. S ovime možemo poništiti efekt ovaj trovanja od Tropical Queena. Ako primijenimo to na Tropical Queen, neće više nas poison trovati. To je nice. Sad još nije jasno, ali bit će vam kasnije kad objasnim u cijelom videu. Ok, uzet ćemo ovaj empty serum vial. To vam služi za sastavni dio, naravno. To vam služi za stavljanje talenata u te bočice. Vials. Ok, kako napraviti gold, glass pane i royal jelly. Morate do toga doći. Morate dobiti Imperial Queen. Imperial je mješavina Noble i Majestic. Majestic je Noble Cultivated. Cultivated je Common i... Uglavnom, pritisnete R za pčelu koju želite i pokazat će vam recept. Evo, Common i Cultivated. A Common je onako najčešća... Ups. Najčešća pčela, praktički miješanjem bilo koje pčele možete dobiti kamen. Tako da to nije teško. Ok, sad smo dobili Nocturnal serum. I to je cjepivo da nam pčele rade po noći. I sad kako dobiti taj... Kako staviti to na našu Forest Drone? Ok.
Sad ćemo ju ponovo razmnožiti. Da vidimo što ćemo dobiti. Ok, dobili smo ju. Sad, kako ovaj Nocturnal Serum primijeniti na našu pčelu? Ok, prva stvar nam treba... Ok, nemam bucket. Daj, moram isključiti Creative. Boots. Bucket. Ok, uzmemo... Možete uzeti praktički odavde, sad sam namislio da mi uzima Liquiduct, ali nema veze, možete uzeti direktno iz stroja, tako da ne morate imati tank, ali će vam se zapuniti s vremena na vrijeme. I sad napravimo Synthesizer. Samo malo da uključim Creative, da vam pokažem recept. Soul Shard, Tank, ukratko, većinom je isto. Sumnjam da je nešto preteško za napraviti. I sad u taj synthesizer stavimo Liquid DNA i stavimo naš Nocturnal Serum. I sad to se lagano puni. I puni se charge po charge. To su vam upotrebe. I što više punite sa ovim synthesizerom, smanjuje vam se kvaliteta. Trenutno je average quality, bit će poor i awful, a iznad toga je great i excellent. I sad kako to lagano ide, samo da budu dva charge-a pa ću ići dalje. Dva charge-a. Come on. Još malo. Ok, i sad. Kvaliteta vam je važna. Što je kvalitetnije, to ćete manje puta morati koristiti serum. Točnije, više će vam čarđeva biti potrošeno. I sad, imamo ovu stvar Purifier. Ubacimo naš serum i uzet ćemo još malo Liquid DNA i stavimo unutra i sad to lagano mijenja kvalitetu. Treba malo vremena da se promijeni. Točnije par progres barova napunitih da se poboljša. I tako ide good, i onda excellent, ali nam to trenutno nije važno. Ok, imamo ovu stvar inoculator koju nisam očistio. Damn. Ok, ovo ću morati izgurati negdje. Stavit ću u ovaj chest. Sekunda. Ovo nisam očekivao da će mi se dogoditi. Ali nema veze. Još malo. Ovo je malo sporo. Ali nema veze. Come on, daj mi taj. Ok, i sad stavimo naš Nocturnal Serum i našu Forest Queen. I polako će se ova šprica puniti u crnu boju i kad vam ubacite pčelu tu, ona pređe u ovaj slot i kad vam se završi cijepljenje, kad bude sposobna raditi po noći, bit će ovdje. Naravno morate paziti na kvalitetu i broj charge-eva. Ako vam broj charge-eva bude na nuli, to znači da se serum ne može više primijeniti. Ukratko to se sad puni i dobit ćemo to. Ok, bit će nam nocturnal. Sljedeća stvar, imamo na primjer lifespan. Pčela vam može živiti najkraće, kratko, dugo, najduže. Onda imamo to na primjer high fertility, to sam već objasnio koliko će biti pčela, i fast productivity, koliko pčele brzo rade. To je dobra stvar. S tim želite cijepiti sve svoje pčele.
nam što više zarađuju. Ovo su ukratko, ovo je zid vrsta. Ja sam otkrio par. Ima Valiant, Wintry, Esoteric Resilient. Imaju razne ukratko. Kad želite, na primjer, pretvoriti pčelu, naravno tu rastavite, na primjer, rastavite Rocky Drone, dobijete dobro, koji Cave Dwelling, to bi vam mogao objasniti. Dobijete ukratko i serum, na primjer, Rocky Serum. Ubacite serum i u Inoculator i pretvorite svoju Forest Queen u Rocky Queen. Tako da je to isto cool stvar. Možete tako mijenjati sve pčele, na primjer skupite u prirodi 10 Rocky Queenova i pretvorite ih u Meadows ili u Emerald kao što ja radim i imam postrojenje Emeralda dolje. Tako da to je razno. Razne vrste kako da kako da dobijete drugačije pčele. Okej, okay, api Apiary's chest. Vam je cool stvar, ukratko chest, glas i bilo kakav komb, nije važno. I to je ovo, imate ovako 5 stranica, unutra vam stane jako puno pčela i prima samo pčele, taj chest samo pčele prima. Tako da morate paziti, ne možete staviti ništa drugo u taj chest. I cool način da čuvate svoje pčele na broju. Onda, što vam mogu pokazati? Naravno, apiarist odijelo vam se isto pravi u Carpenteru od Silk Wispa. A Silk Wisp se dobiva, ne, recept. Dobijete od raznih pčela, trenutno nudi samo Wispy, ali možete od Tropical, to je najjednostavnije, uzgojite ju i dobijete Silkycomb. Onda dobijete iz Silkycomba dobijete Silky Propolis, ubacite u centrifugu ponovo i dobijete Silk Wisp. Tako da to je to u svezi od dijela i sumnjam da sam bilo šta fulao po pitanju pčela. Sad je naša forest i noćni stvor, ajmo reći, evo noć, pčele i dalje rade i po noći imate raznih seruma. Može, na primjer, Cave Dwelling vam treba za postrojenja pod zemljom. Da uštedite na ramima, tu još na gornjem katu moram napraviti pčele i tu dole su gotove. Tako da, što vam još mogu pokazati? Da, i možete na raznim načinima da vam pčele rade, na primjer, ako ste u netheru možete rastaviti nether pčelu i dobiti nether pollination serum. To će vam značiti da pčele skupljaju svoj honey od nether brickova ili nether blokova. Možete na primjer da rade od kaktusa, možete na primjer od lilipeda i jungle i ima i naravno flowers. Serum, tako da možete na primjer desert pčelu, dobro nemam ni tu, desert pčelu prilagoditi da bude ovdje i da skuplja pelud ili šta god sa cvijeća. Možete stvarno raditi jako zanimljive stvari, mijenjati prirodu i sve. I mislim da će to biti sve za ovu epizodu. Vidimo se sljedeći put.